Dobro jutro, Davore, dobro jutro Hrvatska, srdečan pozdrav. Evo, malo smo stali pored rijeke Save, a gdje bi drugdje. Ali ne samo zbog toga što nam se htjelo, nego evo da kažemo kako rijeka Sava u posljednjih 24 sata pomalo raste. Trenutno je 659, naravno to ljude iz obrane od poplave ne zabrinjava previše, korito je veliko, dakle ima vremena za bilo kakve panične vijesti. Danas jednostavno smo vam željeli pokazati koliko je lijepa i velika Sava pored Slavonskog Broda. U ovom prvom dijelu još nekako volim obično ponedjeljkom upozoriti da će neka mjesta, neki dijelovi Slavonskog Broda biti bez električne energije, tako da će danas od 8 do 14 sati biti u Slavonskom Brodu od ulice Andrije Štampara, Nikole Zrinskog, naselje Marsonija, Vatroslava Jagića i kraljice Jelene povremeno, po 15 minuta. Tako će biti i u mjestima Šumeće i Završje. Iako je ovaj ponedjeljak kišan u Slavonskom Brodu, pomalo tmuran, vikend je bio lijep, topao, izvukao je puno ljudi na ulice, a neki su se čak prošetali i do Oriovčića, mjesta, malog mjesta u brdima iznad Slavonskog Broda, gdje živi Andrej Macko sa svojom obitelji. Vidjet ćete po čemu je Andrej neobičan čovjek. On je naime odlučio sebi izgraditi hobbit kuću. Što je hobbit kuća u našem sljedećem prilogu? Andrej kaže da ispunjava svoj dječački san. Živjeti potpuno neovisno o većini suvremenih civilizacijskih dosega. Široj javnosti Andrej Macko postao je poznat postavljanjem instalacije žvaka drvo u nekoliko većih hrvatskih gradova. Ne ljuti se kad kuću koju gradi potpuno sam od prirodnih materijala nazivaju hobbit kućom. U 3 mjeseca sam sagradio kuću, evo dodatna druga 3 mjeseca napravio vrt. Znači to je po mome osnovna pretpostavka da bi mogli neko opstati na ovom svijetu, da ima svoju kuću i svoj vrt. Znači evo to dvoje sam napravio. A kuća je zamišljena da bude energetski učinkovita kuća, znači da troši malo energije, a da puno daje. Na njegovom imanju održava se i drugi radni festival u kojem se posjetitelji mogu pridružiti čišćenju šuma, predavanju o ljekovitim biljkama, razgledati kuću ili doznati što je to prema kultura, prema kojoj se želi živjeti na tom imanju. Sustav može biti jedno ovako imanje, može biti grad, može biti kvart, može biti dvorište. Kuća sa okućnicom, može čak biti i stan sa balkonom, može biti čak i krov na vrhu zgrade. Znači to sve može biti sustav koji permakultura dizajnira po nekim određenim načelima i da taj sustav bude samoodrživ, znači da zadovoljava što više vaših potreba po pitanju prije svega hrane, pošto je to prva i osnovna potreba, vode. Macko, supruga i 5 djece uglavnom žive od onoga što uzgoje na imanju. Namjeravamo raditi drugu kuću, druga kuća je gore. Nju ćemo krenuti ovo ljeto. Prošle godine sam se malo zeznio zato što sam u biti krenio svu tu izgradnju u jesen, u kasno ljeto. Inače, Macko svoje umjetnička djela izrađuje samo od prirodnih materijala koja pronalazi oko sebe i minimalističkim zahvatima prilagođava svom umjetničkom izrazu. Dakle, kuća nije nedostižan san, evo, samo treba imati malo dobre volje i malo nekakvog starog znanja i vještina. Prije nego što vam kažemo doviđenja i do slušanja iz Slavonskog Broda, pomalo tmurnog, ali uvijek jedan smješko dobro dođe, reći ću još samo da sutra 3. gardijska brigada, znači profesionalna vojska, hrvatska vojska, obilježava 23. godinu svoga osnutka ovdje u Slavonskom Brodu i to cjelodnevnim programom. Evo, toliko iz kišovitog, ali nasmješenog Slavonskog Broda. Iz kojeg se javio nasmješeni Silvio, a mi naravno svim vojnicima u Slavonskom Brodu možemo čestitati sutrašnju program.